Dobran večer u Dnevniku TV1. Prvi put nakon 24 godine zazvonila su zvona sa Saborne crkve u Mostaru. Liturgiju povodom krsne slave Trojčindana služio je priratni starješina protojereja Aleksa Zubac. Prisjetio se da je posljednja služba pod krovom Saborne crkve služena u travnju 1992. godine na Vaskrs, te izrazio nadu da će iduće godine liturgija biti služena pod bakarnim umjesto pod nebeskim krovom. Da bi crkva mogla biti pokrivena do kraja godine, očekuje i mostarski paroh Radivoje Krulj, čime bi bili završeni građevinski radovi, no ostaje još mnogo posla. Trenutno se radi usporenom dinamikom zbog ograničenih financijskih sredstava. Mostarski gradonačelnik Ljubo Bešlić čestitao je vjernicima slavu Saborne crkve, izrazivši nadu da će crkva, koja je bila jedan od najljepših objekata u gradu, uskoro zablistati u svom punom sjaju. Ove godine nas je evo i kiša blagoslovila. Jako je bitno da je blagodatna kiša, a kad je blagodatan Duh Sveti i dar Svetoga Duha, onda će sigurno biti i tih darova da imamo, ako Bog da, i pokrivenu Sabornu crkvu. Ali što je mnogo važnije i najvažnije jeste da imamo ljude, imamo narod, imamo djecu u crkvi. Zajednica srpskog naroda je dio ovoga grada i vjerujem da će to tako i ostati, jer Mostar je istinski multietičan grad i sigurno da je vrlo važno da se Srbi isto tako osjećaju svoje na svome ovom gradu kao i druga dva naroda.